Sjedište. Valjena, odu. Lijep pozdrav svima. Žao mi je što je prebukirano, nije bilo planirano tako, ne znam, organizator nešto prebrojao. Kratki uvod samo u Crne rupe, pretpostavljam svi ste čuli za njih, pogotovo nakon zadnjeg filma koji se pojavio u kinima krajem prošle godine, Interstellar. Čisto kao osnovna informacija, Crne rupe su dio prostora, ajmo ih zamisliti kao nešto kuglasto, iz čega ništa ne može izaći van. Iz tog razloga zamišljamo za početak da je to nešto crno, jeli, ništa ne izlazi van. Njihovu granicu, tu plovu, zovemo horizon događaja ili event horizon na engleskom. Sad pitanje koje ćemo pokušati ovdje ilustrirati je koja su osnovna svojstva, imamo i neke simulacije, fotografije crnih rupa za sad, kako izgledaju crne rupe u hollywoodskim filmovima, što je ono što ne znam. Ali za početak, kome uopće palo na pamet da tako nešto može postaviti? Znači, kad se rodila ideja? Iznenađenje je da ideja je ljudima pala poprilično rano. Vidite, krajem 18. stoljeća britanski fizičar John Fisher je osmislio koncept koji se zove Dark Star ili Crna zvijezda. Ideja je bila otprilike ovako. Ako imate neki objekt i što je on masivniji, on teže daje predmetima da odlete s njega dalje. Znači, sve je veća energija potrebna, sve je veća brzina potrebna kako biste se odlijepili i pobjegli zauvijek sa nekog planeta ili zvijezde. Sad, račun je išao kao, zamislimo zvijezdu koja ima istu gustoću kao i sunce. Koliki joj mora biti radijus, tako da je ta masa unutra dovoljna da spriječi i svjetlost da pobjegne s takve zvijezde. Znači, kad je gravitacija toliko jaka da niti svjetlost ne može izaći van. Ako postoji takva zvijezda, onda nam je ona uvijek nevidljiva. Jer mi na Zemlji ne možemo nikad vidjeti takvu zvijezdu i zovemo je crna zvijezda. Njihov račun je poprilično točan što se tiče danas poznatih podataka i ispadne da je radijus zvijezde potreban za tako nešto 500 radijusa sunca, ovog našeg sunca. Ono što im nije palo na pamet je da bi objekt mogao biti bitno gušći. Znači oni su nekako zapeli za tu ideju, ista gustoća kao i sunce. Vidjet ćemo da je današnje saznanje o crnim rupama potpuno drugačije. Neovisna ideja je pala i Laplace, francuskom fizičaru, nešto malo kasnije. Sljedećih 100 godina ništa bitno se ne događa, sve tamo do početka 20. stoljeća, kada je Albert Einstein donosi reviziju Newtonove slike gravitacije. Znači, donosi neke nove fenomene i objašnjava neke nove detalje u ponašanju gravitacije. I ovo su tri tipična pokusa koje se spominju. Znači, prvo predviđanje koje donosi opća teorija relativnosti je da planet koji se giba oko Sunca, na primjer, njegova putanja polako zakreće, iako ne postoji nekakva vanjska sila unutra koja bi ga mrdala tu epizodu. Znači, opisuje nekakvu rozetu. Drugi efekt je skretanje zraka svjetlosti u blizini masivnih tijela. Vidite, gore je skicirana nekakva zvijezda. Kako svjetlost od te zvijezde dolazi prema nama, ako je na putu neko masivno tijelo, na primjer Sunce, ono će skrenuti fotone i nama će fotoni vizualno izgledati kao da se dolaze giba iz drugog smjera, znači zvijezda će nam izgledati pomaknuti. Treći efekt, koji je najznačajniji, znači u njihovim sličima, je vremenska dilatacija. Što to znači? Ako imate neko masivno tijelo, to je ovdje označeno kao znači nekakva siva pruga koja označava tlo, recimo Zemlje ili neko drugo masivno tijelo, onda satovi idu sporije kada su bliže Zemlji. Znači, idu sporije u odnosu na one koji su na većoj visini, koji su udaljeniji od nekog tijela. Što to znači? To znači da mi dok stojimo ovdje, nama vrijeme sporije teče nego nekome koji je na četvrtom katu. Međutim, ta razlika je jako, jako, jako mala. A ipak, dovoljno je velika da je bitna da uračunate kada radite sustav kao što je GPS, koji se koristi recimo u Garminu ili nekim drugim. Znači, kada imate navođenje satelitsko, onda morate uzeti u obzir zbog sinhroniziranja satelita sa objektima dolje na Zemlji, da postoji razlika u protjecanju vremena. Kratka povijest. Obratite pažnju, godina je 1916, znači samo godinu dana nakon Einsteinovog otkrića, ali još bitnije, u tijeku je Prvi svjetski rat. Jedan njemački fizičar nalazi se na istočnoj fronti, tamo u blizu Rusije, Karl Schwarzschild, i nekako u jednu tog rata uspijeva pronaći prvo rješenje, suvremeno rješenje koje predstavlja crnu rupu, iako to tada nije još bilo jasno. Šalje pismo Einsteinu,
Međutim, brzo nakon toga je umro, nažalost, od neke bolesti koje je skupio tamo što. I onda nekih 50 godina skoro poslije, ljudi su pronašli rješenje koje predstavlja rotirajuću, znači nekako spljošnje. Sad ću vidjeti kako to izgleda sve u kliku. Tamo negdje početkom 60-ih do sredine 70-ih kreće novi val istraživanja crnih rupa i tu su najznačajnija imena, onako se često u javnosti pojavljuju Penrose, Hawking, gdje ćemo poslije ovaj Thorne se pojavljuje u nešto modernije priče. Nakon toga saznanje o crnim rupama ide eksponencijalno, znači danas znamo jako puno toga, ali jako puno je pitanja otvoreno. Samo ime, u prvoj polovici 20. stoljeća ljudi su zvali te objekte smrznute zvijezde, frozen stars, ali poslije, baš u to zlatno doba opće teorije relativnosti, znači u prosincu 67. se otprilike smatra da je John Archibald Wheeler prvi put upotrijebio naziv crna rupa, black hole, i on se do danas zadržao. Znači danas upotrebljavamo to isto ime za crne rupe. Ajmo vidjeti malo osjećaj reda veličine, koliko je to nešto veliko. Znači pitanje, zaboravimo na ovu originalnu ideju iste gustoće, koliko gusto, koliko moramo stjerati neku masu pa da ona postane crna rupa. Evo nekoliko primjera s lijeve strane. Toaletni kit ima masu otprilike 100 tona. 100 tona vi morate stisnuti u milijunti dio promjera protona, znači nešto nezamislivo. Možda malo jasnije, cijelu zemlju morate stjerati u radijus ispod jednog centimetra kako bi ona postala crna rupa. Sunce ima svoj radijus 3 km kao granični i ovo je recimo posebno zanimljivo, milijun masa Sunca odgovara kritičnom radijusu od 3 milijuna km. Pretpostavlja se, iako nismo 100% sigurni, da u središtu naše galaksije se nalazi jedna takva crna rupa. Kada su ovako velikih masa, mi ih zovemo supermasivne crne rupe. Ova naša u središtu naše galaksije ima otprilike masu 4 milijuna masa Sunca, što znači odgovara nekakvih 12 ili 10 milijuna kilometara. Sad pitanje je, možemo li to vidjeti i kako će to izgledati? E sad ovako, znači prije što odgovorimo pitanje kako izgleda nešto, idemo vidjeti što znači pitanje kako izgleda išta. Ako vas neko dođe i pita kako izgleda zec, a nije vidio zeca do sad u životu, što možete napraviti? Znači, prvo možete donijeti stvarno živog zeca i pokazati. Znači ti recimo nemate zeca pri ruci, kad živite u gradu, nemate zeca tu pod sebe. Sljedeće najbolje je pokušati nekakvim crtežom. Ovdje lijevo je nekakva skica, desno je majstorska slika Albrechta Dürera ili još bolje proguglate i nađete jednu lijepu fotografiju zeca i to je to. Okay. Međutim, postoji još bolja stvar. Ok, možete naći video, ali jedna izvrsna tehnika koju svi mi koristimo je usporedba nepoznatog objekta s nečim što već znate, već prije. Ono što se zove analogija. Znači vi možete reći, gledajte, zec vam je poput mačke. Nije baš sasvim, jer im je bitno različito, ali imate početnu točku. Znači nešto što je otprilike slične veličine, ima 4 noge, 2 oka, blakavo je i tako dalje. E, a i onda radite popravke na tome. Zec je samo malo drugačiji, ima duže uši, malo duže zube, ne jede baš miševe, nego jede nešto zeleno tamo i tako dalje. Ali početna točka je analogija. Znači vi kažete, zec, nepoznata stvar, je poput nečeg poznatog. Sad ću potrijebiti jednu analogiju, znači nije ovo točna slika, samo analogija za crnu rupu. Crna rupa je poput, recimo ovako, jednog odljeva. Ovo je fotografija jednog akumulacijskog jezera, nasred kojeg se nalazi rupa. I voda kako dolazi do te rupe, ona se polako slijeva. Kako je bliža ovom rupu, vidite tamo malo daleko, ne znam kako se to vidi, voda je manje više mirna. Međutim, što je bliža ovoj rupi, sve je brža i slijeva se dolje, praktično pada slobodno. I sad zamislite sljedeću situaciju. Vi se vozite u nekom čamcu kojem je maksimalna brzina, na primjer, metar u sekundi. Jedan metar u sekundi je maksimalna brzina vašeg čamca. Ono što se može dogoditi da vi neoprezno priđete preblizu ovoj rupi. Negdje na ovoj granici ova voda počinje odjecat, ona ide sve brže i brže, a na nekoj granici počinje odjecat brže od metra u sekundi. Prema tome, kad pređete tu nevidljivu granicu, za vas je sudbina zapečaćena. Znači više nema povratka, vaš motor vam nije od nikakve pomoći jer voda ide brže od toga. Međutim, na samoj toj granici se ne događa ništa spektakularno. Ona je nevidljiva, ona je negdje skrivena. Ovo je samo skica, vidite te stvari. Znači, postoji nekakva granica iza koje više nije moguć povratak.
To je analogija crne rupe. Znači, crna rupa ima neku granicu iza koje niti svjetlost više neće moći izaći vani. Ali sama ta granica, znači taj horizont, ne predstavlja nužno nešto dramatično. Sad, Hollywood, nažalost, nije imun na jednostavne analogije. Ako pogledate, recimo, film iz 1979. koji se zove doslovce Crna rupa, Black Hole, efekt koji su upotrijebili, a to vidite u ovom svemirskom brodu, tamo s desne strane, je poput tog vira od malo prije. Znači, to je potpuno kriva slika. Daje vam dojam kao da je crna rupa nekakav odljev na vodi, a ne nešto što je 3D, jel, nekakva kuglasta stvar kroz koju se može upasti u taj proč. Zanimljivo, u isto vrijeme, isto 1979. jedan fizičar, Limine, je uspio nekako na ruke dobiti otprilike što bi bila realistična slika crne rupe. Ona ni blizu nije toliko dramatična ni zanimljiva za opću publiku. Na tome, nekako je očekivano da Hollywood nije posegnuo za ovako mutnom slikom, nego je htio nešto spektakularno, što će izgledati na prijenčicu od zadnjicu. Za početak, ovdje nije jasno što je prikazano, sad ću vam objasniti. Znači, vidite naznaku nečeg što je crno, u trajku stoji, ima nekakva mrlja koja nije simetrična. Što to znači? Što to predstavlja? Kroz 80. i 90. godine, ako otvorite knjige, onda ćete tipično vidjeti ovakvu sliku. Znači, ovo predstavlja dvojni, binarni sustav dvije zvijezde, od kojih je jedna postala crna rupa. To je ova mala crna točkica, niti se ne vidi ovdje. Što se događa, crna rupa uzima materijal sa ove susjedne zvijezde i uvlači ga polako prema sebi. Kako taj materijal se trlja, on se usijava i zrači visokim energijama, znači svjetlo se izlazi van. Na tome, iako crna rupa unutra sama je crna, ništa ne izlazi iz njih, ovo oko nje je jako usijano i jako svjetlo. Taj objekt se zove akrecijski disk, znači taj disk koji stoji oko crne rupice. I sad, ova slika ima svoje nepreciznosti, što još gore naš baš zanima, ova tu crna točkica, to unutra, to bismo htjeli vidjeti, kako to izgleda. Danas je u pripremi ono što se zove Event Horizon teleskop, znači teleskop kojim je cilj opaziti ovu crnu rupu u središtu naše galaksije. Pazite, ta misija vam je otprilike ovako, veličina te crne rupe, tog horizonta, tamo u središtu naše galaksije, vam je kao da gledate naranču na mjesecu tu sa Zemlje. Znači, toliko precizno mora biti. Sad, mi nemamo, za sad ne posjedujemo teleskop ili antenu koja bi mogla, znači sama ona, opaziti taj objekt toliko malo. Ali imamo bolju ideju. Ako spojimo, ako sinhroniziramo antene preko cijele zemaljske kugle, onda možemo postići efektivno kao da cijeli taj skup, znači antena na zemaljskoj kugli, djeluje kao jedna antena. I ona može biti dovoljno precizna za opaziti crnu rupu. Ovo je simulacija, nije još fotografija, simulacija što bismo trebali otprilike vidjeti. Vidimo nekakav mutan obris crne rupe i za sad nema još akrecijskog diska, ali ona svjetlost koja je nekako prošla pokraj crne rupe nakupila se na jednoj strani i izgleda ovako kao ova mrlja. To je za sad nešto najbolje što možemo očekivati u bližoj budućnosti. Mi smo naravno nestrpljivi, mi želimo bolju sliku iako ne možemo u stvarnom životu vidjeti. I onda imamo primjer u filmu Interstellar koji je režirao Christopher Nolan, a pomogao mu je tehnički Kip Thorne, fizičar, krajem prošle godine. Ne znam ako ste gledali film, ako niste, neću spoilere pokazivati ovdje, znači ništa neću izranje pričat. Nas samo zanima kako je prikazana ova crna rupa i je li dovoljno precizno. Evo jedan drugi kadar. Ovaj crni obris, ovaj krug, unutra je crna rupa. Ovo što otprilike po sredini vidite je onaj akrecijski disk, znači usijan materijal. Međutim, koji vrag je ovo tu gore? Imate ovaj luk ispod, luk iznad. Što to predstavlja u ovoj slici? Ima jedan diagram koji ću vam otprilike reći što se događa ovdje. Znači, pogledajte, ova mi je iz profila prikazano crni disk, to je crna rupa. Ove dvije crvene linije, to su sa strane gledan presjek ovog akrecijskog diska. I sad imate nacrtano kako vam fotoni putuju vama na neku fotografsku ploču. Vidite, ovaj dio diska koji bi inače bio skriven iza crne rupe, sad zbog gravitacije koja privlači fotone, on je svinut i on nama izgleda kao da je izdignut gore. Vidite ovdje ovo, iznad crne rupe. Isto tako, dio diska kojem fotoni prođu ispod crne rupe, nisu pobjegli negdje dolje, nego su svinuti prema nama, nam izgledaju kao dodatni dio ovdje diska koji se vidi ispod crne rupe. Znači, pogledajte još jednom ovu sliku koju smo malo prije imali.
Znači, ovo gore i dolje je taj isti disk, samo mu je crna rupa svjetlo savila i onda nam to vizualno izgleda kao jedan dodatni prsten oko crne rupe. Okay, sad ću vam pogledati kratko još samo dva videa gdje ću vam ilustrirati kako neke tu stvari gledaju. Elije, nema veze sa... Ok, objasnit ću o čemu se radi. Znači, ovdje imamo sljedeću situaciju. Napravljen je nekakav pojednostavljen prsten kojeg gledamo iz kosa, znači prsten, običan. Sad zamišljamo sljedeću situaciju. U središtu tog prstena odjednom, ne znamo kako i zašto, nastaje crna rupa i širi se. Sad ćemo vidjeti što ta crna rupa radi slici ovog prstena. Znači kako ona savija njegovu svjetlost. Znači kako je crna rupa što je veća, ovaj stražnji dio prstena, vidite, izdiže se gore. Iznad crne rupe, a isto tako i fotoni s donje strane prolaze. I još, ne znam, to se možda ne vidi baš sasvim jasno, ali imate dojem kao da unutar crne rupe postoji još nekakav komadić prstena. To su jednostavno fotoni, svjetlost koja je nekako prošla oko crne rupe i nama vizualno izgleda kao da je u sredini, ispred crne rupe. Međutim, ovo je sve samo slika tog jednog prstena. Imam i drugi video u kojem ćemo napraviti sljedeću stvar. Krenut ćemo znači od ove zadnje scene. Krećemo zadnje scene i onda ćemo držati tu crnu rupu da miruje, a prsten ćemo okretati oko crne rupe. Vidimo kako to izgleda. Znači samo je prsten cijeli ovaj frontalno, sad će se on dalje okretat, vidjet ćete kako ovaj donji kraj se savija prividno. Ok, to bi bilo to, ako imaš kakvih pitanja, pitanje, zahvaljujem se.